Obzirom da ste najpoznatiji po proizvodnji zelenog meda, recite odmah od čega se on sastoji i kod kojih bolesti se najuspješnije koristi. Pa zeleni med kao podloga je bagremov, prirodan bagremov med kome sam dodao sok od brokule, čuvarkuća, koprive, mente i još jedne vrste trave, kako ja znam reći, mala tajna. Zeleni med pomaže kod bronhitisa, astme, jača pluća, smiruje kompletan organizam i jača otpornost organizma, što je mu i najveća odlika. Znači, kad organizam ojača, manje napada sve na taj organizam.